Samo kako je zima. Hladno je, a ja ko znam gdje sam. Da li sam se izgubio? Da li sam na pravom putu? Ja to još ne znam. Da nisam pogriješio. Ja mislim da nisam pogriješio. Jer mene čekaju djeca. Kako mi je hladno. A tako mi je toplo kad me pogledaju djeca sa onim svojim milim pogledom. Da li sam na pravom putu? Ili sam sve pogriješio i zakasnio? I šta ću bilo? Ja moram tražiti, ja moram doći toj djeci. Ja moram njima donijeti najdraže poklone. Ja ću tražiti njih. Ma samo ću ih prozvati. Djeco, da li ste tu? Ja, kao da sam čuo. Pa ja sam na pravom putu. Moram to ponoviti, ali hoću da to čujem jasno i glasno. Djeco, da li ste tu? Wow, pa ja sam blizu. Vidim svjetla. Vidim. Ej, pa ja sam na pravom putu. Wow. Wow. Djeco, pa vi ste tu. Pozdrav, djeco. A znate li ko sam ja? Da čujemo jedan glas. Ko sam ja? Ja sam Djeda Mraz koji vam nosi mnogo poklona, lijepih želja za vaše zdravlje i lijepih snova. Kako mi je lijepo, već mi je vruće, već mi je toplo. Djeco, što se tiče snova, moram vam ispričati jedan san. Prije par dana došao mi je jedan dječak. Djeda Mraze, mogu li vam nešto ispričati? Reci, sine. Prije par dana, Djeda Mraze, sanjao sam jedan san. Bio je to i lijep san, a i strašan san. Ja sam tu noć oprao zubiće, mamu poljubio prvo u jedan obraz, pa onda u drugi obraz i otišao da spava. Mama me poljubila i rekla, lijepo spavaj i fino sanjaj sine. Samo što sam legao, oči su se sklopile. Samo što su se sklopile, počeo sam da sanjam. Bio sam na jednoj velikoj poljani. Bio sam ja i moji drugari. Igrali smo lopte, smijali smo se, igrali smo se, plesali smo, bili smo sretni i radosni. Tako nam je bilo lijepo, Djeda Mraz. A onda, u jednom trenutku, čuli su se glasovi. Šta vi radite ovdje, djeco? Šta to vi radite ovdje, djeco? Smijete se, igrate se. Mi vam nećemo dati da se smijete i igrate. Mi vam nećemo dati da se igrate lopte. Ne. Djeda Mraze, to su bili nekakvi ljudi u bijelim, u žutim, ljubičastim, crnim uniformama. Prepali smo se, vrtali smo. Počeli smo da trčimo koliko su nas noge mogle nositi. Vidjeli smo jednu šumu i krenuli smo prema njoj. Trčali smo, letjeli su kape, letjeli su kose. Moj Djeda Mraze, bilo je strašno. Kako smo prilazili toj šumi, iz te šume čuo se drugi glas. Još gori, još strašniji. O, djeco! Mi
se ukopali, lice su nam se skamenila, gledali smo u šumu. O, djeco! Prepali smo se, ali i oni ljudi su se prepali i oni su stali. Djeco, ko vas to smije da divlja? Uživali smo u vašem igranju, u vašem smijehu. A ko je to uspio da sve pokvari, djeco? Iz šume su izašli veliki divovi. Preveliki divovi. Bili su veći od šume, bili su veći i od planine. I bili su u Bordovu uniformu. Da, u Bordovu. Došli su do onih ljudi i rekli su strašno, čujte, vi nemojte da dirate djecu, jer vi niste svjesni sa čime se igrate. Vi imamo strašnu moć i mi ćemo vas uništiti. Ovi ljudi su počeli da bježe, sad su oni plakali i briskali. Koliko su mnogi mogli nositi, oni su trčali. Svi su se razbežali. Deda Mraza, na kraju smo ostali samo ja i moji drugari. I nastavili smo se igrati, pjevati i smijati. A oko nas su bili naši čuvari, veliki divovi, koji su se probudili iz sna. Vezano za ovu priču i za ovaj fudbalski klub Sarajevo, koji ima također prelijepu himnu, mi smo divovi. Zato vas molim sve prisutne da zajedno zapjevamo našu himnu. Tajna ljubavi živi u nama, u našim snovima i našim pjesmama. Tajna ljubavi u nama stanuje, s nama spava, s nama se budi i s nama putuje. Idemo svi skupa. Mi smo divovi, svako nam je prijed, naš je cijeli svijet u Bogoje. Mi smo divovi, svako nam je prijed, naš je cijeli svijet u Bogoje. Ponesi osmijeh svoj, skupi snagu svu, vjetru povjeruj našu zastavu, naša zakletva, ori se kod rok. Jedan je cilj, jedan je put i samo je jedan dom. Mi smo divovi, svako nam je prijed, naš je cijeli svijet u Bogoje. Mi smo divovi, svako nam je prijed, naš je cijeli svijet u Bogoje. Sanjam fanfare, slavlje najveće, jesen blistavu i zlatno proljeće. Ako Bog, stadion Koševo, nakrcan ljudima i grčko kuca umjesto srca u našim grudima. Idemo svi zajedno, i djeca i roditelji. Mi smo divovi, svako nam je prijed. Još jedno. Mi smo divovi, svako nam je prijed, naš je cijeli svijet u Bogoje. Cijeli bijeli svijet je u Bogoje. Sarajevo. Hvala. Ovo je zbog vas, mali divovi, da vi ćete jednog dana postati branioci
i pravi divovi, kao što su vaši roditelji, kao što su naši divovi. Djeco, da li ste sretni? Ne čujem dobro, djeco, da li ste sretni? Idemo na svi skupa. Kad si sretan ti udari, ne, samo malo. Hoćemo poznati još jednog Djeda Mraza. Djeda Mraze broj 2, dolazi ovamo. Djeda Mraze, ajmo svi, Djeda Mraze. Dva Djeda Mraza. Idemo sada svi, ajmo malo pomoćnici. Kad si sretan ti udari, kad si sretan ti udari, kad si sretan i kad želiš drugih dijeli sreću svu, kad si sretan ti udari dlanom dlan. Ajmo svi roditelji, kad si sretan ti puckaj taj prstima.